Današnji uređaj koji ćemo testirati i pokazati vam je totalno drugačiji od drugih uređaja koje smo testirali na našem YouTube kanalu, a vrlo je važan za vaše zdravlje. Radi se o beskontaktnom infracrvenom mjeraču tjelesne temperature. Sve o njemu ćete saznati u današnjoj recenziji. I evo ga, ponovo smo zajedno u još jednoj zanimljivoj, vrlo zanimljivoj recenziji, rekao bih. A radi se o uređaju koji ćemo danas pokazati i koji se nalazi u ovoj vrlo, vrlo maloj kutiji. No, već vjerojatno prepoznajete po ovim bojama ovdje o čemu se radi. Naime, radi se o, kako se to danas kaže, beskontaktnom infracrvenom mjeraču tjelesne temperature. Mi to skraćeno kažemo toplomjer, onaj stari živin. No, međutim, ovo je zaista novo tehnološko rješenje koje se pojavilo. U stvari, pojavio se i prije, no međutim, ove godine se jako aktualiziralo, znate i sami zbog čega. Zbog korona krize, zbog korona virusa i tako dalje. Dakle, nikada nije bilo važnije izmjeriti tjelesnu temperaturu nego danas, jer prema tjelesnoj temperaturi možete saznati, odnosno vidjeti da postoji neki drugi zdravstveni problem, ajmo to tako reći, i brzo možete reagirati na to. A sada baš i ona ključna riječ, to je brzo, jer ovaj beskontaktni mjerač ili ti toplomjer, kako god hoćete, u 2 sekunde samo može izmjeriti vašu tjelesnu temperaturu i odrediti da li je ona zeleno normalna, žuto povišena ili crveno upozorenje. Tu bi moglo biti nešto opasno. Nećemo više gubiti vrijeme, idemo mi brzo zaviriti u kutiju i vidjeti što se u samoj kutiji nalazi. Dakle, kutijica mala, kao što vidite, nema tu ništa puno pametno, da tako kažem, osim ovog mjerača tjelesne temperature i kratkih uputa koje dolaze na hrvatskom i na poljskom jeziku, zato što je uvoznik iz Poljske, a mi smo ga nabavili u Hrvatskoj i kupili ga u Hrvatskoj. I evo, on izgleda ovako. Ono što moram spomenuti, a to je da je tamo negdje početkom ove 2020. godine, kada je nastupila ta korona kriza, odnosno kada se pojavio koronavirus kod nas, naravno u svijetu se pojavio prije, tada su postali i puno se pisalo i o ovakvim mjeračima tjelesne temperature i postali su vrlo popularni. U roku nekoliko mjeseci njihova proizvodnja je postala masovna i naglo im se spustila cijena. Sjećam se tamo negdje 3., 4. mjesec ove godine, cijena im je bila 500, 600, 700 kuna u našim novcima, dakle oko 100 eura, čak i danas ih neki prodaju za te novce, ne razumijem zašto, jer ovaj mjerač sam ja platio samo 150 kuna i zaista može napraviti puno toga. Za početak, evo, kratko ćemo ga opisati. Dakle, ovdje u ovim uputama na engleskom jeziku ćete pronaći također puno korisnih informacija, u ispala mi je i garancija, dakle jamstveni list. Dakle, u ovom listiću ćete pronaći dosta korisnih informacija, no međutim, on je jednostavan za korištenje, nema tu neke velike filozofije. Evo, kratko ću ga samo upisati. Ovdje sa stražnje strane tu se nalazi zaslon na kojem ćete vidjeti razne vrijednosti. Sad ću ga upaliti samo da objasnim ove tipke. Dakle, tipka za mjerenje, to je ova sa kao toplomjerom, donja tipka, M tipka je za paljenje, desna tipka plus, ona pokazuje sve vrijednosti koje ste do sada izmjerili, možete pohraniti, da tako kažem, posljednjih 99 vrijednosti. I ova tipka minus, ona u stvari mijenja tjelesnu temperaturu sa onom površinskom temperaturom. Naime, ovaj mjerač tjelesne temperature može izmjeriti dvije temperature, to je ona površinska na koži, dakle kada mjerite, ona pokazuje ovu tu površinsku i istovremeno mjeri i dubinsku. No, naravno, kada mjerite sa ovim toplomjerom, treba ga uperiti, odnosno usmjeriti prema čelu, evo tako piše u ovim uputama, tako da ja ću isto tako nešto napraviti. I ekskluzivno u današnjoj video recenziji ćemo izmjeriti meni, moje malenkosti, temperaturu, kako bismo vidjeli da li sam ja zdrav, možda imam koronu, možda sam bolestan, ne znam, možda imam povišenu temperaturu. Ako se pokaže povišena, ništa, prekidamo ovaj video i idemo na liječenje. No, u svakom slučaju, evo, još par sitnica da vam pokažem prije paljenja. Dakle, s prednje strane ovdje se nalazi ovaj infracrveni senzor, dakle kontra od ove stražnje strane. Preporuka je ne dodirivati ga, stavljati bilo što unutra, i ovdje u ovom donjem dijelu
kada maknem ovaj poklopac, tu je, se smještaju dvije AAA baterije, dakle 3xA. Njih možete kupiti u bilo kojoj trgovini i naravno ne dolaze uz ovaj toplomjer, tako da njih ćete dokupiti ili vrlo vjerojatno ih imate u svom domu. A evo, idemo mi sada upaliti ovaj uređaj i idemo vidjeti koliko je to u stvari komplicirano izmjeriti tjelesnu temperaturu. Sve što trebate, stisniti ovu tu tipku M i ekran će se upaliti. Prvo će se upaliti crveno, pa žuto i sad je zelene boje. Dakle, ovdje piše mi body, a kada sa tipkom za minus stisnem, onda će pokazati surface temp, što znači ona površinska temperatura. Naravno, mene zanima body temperatura. A ovdje sa plus tipkama, već sam mjerio prije neke temperature, kada klikate po njoj, po toj plus tipki, onda se ovdje pojavljuju brojevi, dakle 99 posljednjih temperatura može smjestiti. Ok, ajmo mi ovako, još jednom ću ga isključiti za svaki slučaj i ponovo uključiti i izmjeriti svoju vlastitu temperaturu. Ok, evo opet smo ga uključili, crveno, žuto, zeleno i samo sve što trebam, dakle na udaljenosti od 3 do 5 cm usmjeriti ovaj mjerač tjelesne temperature ovako i stisnuti i držati 2 sekunde. I što smo dobili? Evo, 36,3. Srećom, zdrav sam, moći ću završiti ovaj video do kraja i pokazati vam i ispričati sve što trebate još znati o njemu, kao i njegovu cijenu, te gdje sam ga kupio. Evo dakle, što se toga tiče, nema tu nekakvih komplikacija. Sve što trebate je stisnuti tipku M, upaliti ga i nakon par sekundi možete već mjeriti. 2 sekunde su dovoljne da on izmjeri temperaturu, a znate i sami da ovi stari, klasični živini mjerači tjelesne temperature ili ti toplomjeri, oni, njima trebate ih staviti pod pazuh i trebate držati otprilike 5 minuta ili više kako biste dobili tjelesnu temperaturu. 2 sekunde. U stvari ovo je velika prednost ovih digitalnih mjerača tjelesne temperature, što mogu dati vašu tjelesnu temperaturu u roku 2 sekunde. Odstupanje je otprilike 0,2 stupnja, što je vrlo malo. U nekim slučajevima i 0,1, dakle maksimalno stupanje je 0,2. I treća njegova velika prednost je u tome što je u stvari cjenovno povoljan. Dakle, ovaj mjerač je oko 150 kuna, a ja sam ga inače nabavio u domaćem popularnom web shopu MikroTim, gdje ćete pronaći i brojne druge proizvode kao što su uredska sredstva, pametni telefoni, tableti, računala, gadgeti razno razni. No međutim, imate i ove uređaje, a recimo u tom web shopu ja često kupujem i LED rasvjetu koju jako volim, a koja također štedi energiju. Ovaj infracrveni beskontaktni mjerač tjelesne temperature, inače nisam spomenuo model, model je, dakle, Platinet HG02, dakle to je naziv modela, što vama možda manje znači, ali evo, na našem portalu, u našoj detaljnoj recenziji na www.racunala.com imate sve potrebne detaljne podatke o ovom uređaju, tako da tamo ćete pronaći i link gdje možete kupiti ovaj uređaj direktno, čak i ne morate otići u dućan, pošto oni u MikroTimu imaju i dućan fizički, ali odete na web shop i kupite ovaj uređaj, požurite, jako se brzo rasprodaju. To je isto još jedna od onih bitnih informacija što trebam reći, a to je da mi već neko vrijeme pišemo o ovim uređaju, neko vrijeme, par mjeseci, na našem portalu kojeg i vi često posjećujete, nadam se, i svi manje više ovakvi uređaji o kojima smo pisali, gdje su se pojavili, praktički se odmah rasprodaju, tako da evo, to vam je preporuka, čim vidite ovaj video, odite na MikroTim web shop i kupite svoj primjerak. Znam da nemaju puno primjeraka još, ali nova serija je u nabavci, tako da eto, rezervirajte svoj primjerak. Eto, to je sve što trebam reći, mislim da sam rekao i puno i previše možda čak o nekim stvarima, ali jednostavno sam vam želio ispričati i pokazati vam nešto o ovom vrlo jednostavnom, kaže ovako, Platinet HG02, beskontaktnom infracrvenom mjeraču tjelesne temperature koji je vrlo koristan i koji je, kažu isto također, evo piše i na kutiji, children friendly, što znači da možete bez problema koristiti ga za mjerenje tjelesne temperature i na maloj djeci, odnosno bebama. Dakle, bezopasan je za korištenje. Još jednom ću ponoviti, ja sam ga nabavio na MikroTim web shopu, cijena mu je negdje oko 150 kuna otprilike i sam način korištenja je vrlo jednostavno. Stisnete tipku M, pričekate sekundu dvije, uperite prema svom čelu ili čelu
kome želite mjeriti tjelesnu temperaturu na udaljenost od 3 do 5 cm, stisnete ovaj tu mali toplomjerić, pričekate 2 sekunde i na ekranu će se pojaviti temperatura. Ako je zeleno, normalna je temperatura, ako je žuto, znači povišena je temperatura, negdje iznad 37, a ako je crveno, to je već iznad 38 stupnjeva Celzija, što znači da je to već malo opasna temperatura i to znači da je osoba bolesna i treba se liječiti. Znate u stvari već i sami kako to sve ide, ne moram ja to objašnjavati. Ja vam u stvari samo želim pokazati kako radi ovo uređaj. Eto toliko od moje malenkosti Božidara Komarića. Družili smo se uz Platinet HG02, beskontaktni mjerač tjelesne temperature ili ti toplomjer, a mi se nadam se vidimo uskoro u nekoj novoj video recenziji ili nekom novom video uretku. Do tada svima lijep pozdrav!